Dobar dan, moje ime je Jurica Zrnc, dolazim iz Hrvatske narodne banke. Evo, upravo sam na konferenciji organiziranoj od Hrvatske narodne banke, koja se zapravo zove Dubrovačka ekonomska konferencija, znači nalazi se u Dubrovniku i evo, nedavno sam upravo sam prezentirao rad koji se bavi učincima bankovnih šokova na cijene. Rad je važan zbog toga jer upravo u zadnjih godinu dana centralne banke diljem svijeta se bore sa inflacijom, a istovremeno raste vjerojatnost bankovnih šokova, to jest rizik nekakvih financijskih nestabilnosti. Kada razmišljamo o tim financijskim šokovima, onda obično mislimo o tome da oni smanjuju agregatnu proizvodnju, ali učinak na cijene nije očit. Mi, kako bi odgovorili na to pitanje, stvarno uzimamo detaljne mikropodatke na razini poduzeća koje spajamo sa podacima u supermarketima i gledamo kako šokovi nekih banaka utječu na cijene u supermarketima. Znači, neki naš doprinos rada je upravo toj trenutnoj raspravi o učincima financijske nestabilnosti na cijene. A inače, konferencija je izvrsno organizirana, jako lijepa lokacija. Ima puno izvrsnih ljudi, izlagača. Ja osobno sam dobio odlične komentare od editora jednog jako dobrog journala.